Hrvatski rast predstavlja izraz nas najobičnijih ljudi koji se trudimo i trudili smo se i dalje se trudimo živjeti kvalitetno svoj život u skladu sa svojim vrijednostima. Iskorak u politiku smo napravili zato što želimo osigurati promjene u Hrvatskoj. A promjene u Hrvatskoj nema tko donijeti ako se ne uključimo mi. Vi možete ostati doma 4.12. Možete se odlučiti dati glas u stranci koja se već 2 mandata za redom pravi da je demokršćanska, a to nije. Možete se odlučiti dati glas stranci koja se pravi da je socijalno liberalna, a to nije. Možete šta god hoćete napraviti. Ali ja vam jamčim da niti jedna od tih odluka neće učiniti da ćete vi za mjesec dana, za 2 mjeseca, za 3 mjeseca vidjeti da stvari idu negdje prema boljem. Zašto? Zato što su za promjene potrebni ljudi. Ljudi donose promjene. Ono što je donijelo promjenu u 1991. Hrvatskoj nije bila oružje, nije bio PR, nisu bili fenomenalni, genijalni stručnjaci, nisu bile ne znam kakve procjene. Bili su ljudi koji su u jednom trenu digli glavu, sabrali se, skupili se i odradili odličan posao. I to je potrebno Hrvatskoj danas.